Što se tiče samoga programa, on je prihvaćen i naravno za njega je osiguran 25 milijuna kuna za ovu godinu. Na dan 30. rujna izvršenje je bilo 16 milijuna 571 kuna. Naravno sad idu još refundacije oko završetka sezonskih vatrogasaca, tako da će taj dio doći vrlo blizu. I upravo ono što se radi programom aktivnosti, to je preventivna, planiranje, osposobljavanje, uvježbavanja, operativa i ono što dolazi sada na kraju jeste izvješćivanje, analizija ili oporavak cjelokupnog procesa. Znači, mi ćemo sada napraviti jednu analizu do kraja godine sa naučnim lekcijama i naravno već pripremiti novi program aktivnosti za iduću godinu. Već, znači, negdje, mislim da drugi tjedan već počinje, je prvi sastanak sa svim subjektima iz programa aktivnosti, znači sva ministarstva, zavodi, agencije, svi ćemo zajedno opet sjesti, proanalizirati i krenuti u izradu novoga programa aktivnosti, naravno nositelj Ministarstva unutarnjih poslova koje će i predložiti to Vladi Republike Hrvatske. Vidite, znači žarište je pronađeno nakon snimanja letjelicom, došli smo do panja koji je bio jedan panj koji, iz kojeg je stalno putem žila požar dolazio i probijao se i stalno nam je otvarao nove požare. Tako smo, znači on nam je dao točne ove koordinate, znači u priliku 1 metar smo došli do toga požara i upravo smo pronašli ovdje jedan veliko to žarište. Govorimo o tome šta je to Hrvatska vojska u protupožarnoj sezoni, onda je to prikazano na ovome slajdu. Dakle, sve tri komponente, sve tri grane oružanih snaga su na neki način zastupljene u protupožarnoj sezoni, od zračnih snaga do pomorskih snaga, kopnih snaga i nekih specijalističkih snaga. Pa napravit ćemo mali presjek. Što se tiče zračnih snaga, tu je 12 protupožarnih zrakoplova, 6 zrakoplova srednje kategorije tipa Kanader i 6 zrakoplova slabije, niže kategorije, to su zrakoplovi Air Tractor koji se koriste prije svega za izviđanje, a i za gašenje manjih požara i za gašenje u kombinaciji sa zrakoplovima tipa Kanader. Tu su dva helikoptera transportna koja su služila za opskrbu snaga na terenu, prevoženje snaga i naravno za gašenje podvjesnim vjetrom. I od ove godine smo ubacili i 13. zrakoplov u ovu igru, a to je zrakoplov Pilatus PC-9 stacioniran u Zadru i sastav obalne straže koji je bio pričuva za izvidničke zadaće u slučaju da su svi ostali protupožarni zrakoplovi angažirani na zadaćama gaženja. Kad govorimo o kopnim snagama, onda je to negdje razine od 200 vojnika koji su u jednosatnoj spremnosti razmješteni u Kninu, Benkovcu, Zadru, Split, odnosno Divulje i od ove godine prvi puta u Pločama, znači na južnom dijelu i spremni su za intervenciju na ovim području ovih županija gdje su najveći problemi bili zadnjih godina, to je Šibensko-kninska, Zadarska, Splitsko-dalmatinska i Dubrovačka, odnosno dio Pelješca, Metkovića, gdje smo i lani imali određene probleme u gašenju požara. I mornariške snage, to su dva broda i dva gumena čamca, jedan desantni brod minopolagač koji je brod znatne veličine koji može prevesti nekoliko vozila vatrogasnih i vatrogasaca i vojnika na otoke ili na druge destinacije. Jedan desantni jurišni brod koji može prevesti 40 vojnika, također iskrcati na neuređenu obalu i to su dva gumena čamca koje su prije svega tu radi potpore i eventualne službe traganja i spašavanja. I naravno ove godine je uključen i besposadni zrakoplovni sustav, novi nabavljen Orbiter koji je prve godine upotrijebljen, ali ću nešto kasnije više reći o njemu. Mi smo do sada koristili naše stare besposadne zrakoplovne sustave tipa Skylark, ali ovo je novi i kvalitetniji sustav.